Nesigurnost, ali i nada u budućnost zajednice od pola milijarde ljudi. U ovim izazovnim vremenima stavovi građana prema Europskoj uniji su prilično podijeljeni. Da, uoči rasprave koja će se održati idući tjedan u Briselu, Ured Europskog parlamenta u Hrvatskoj ima i svoje poruke u očekivanju prvog govora o stanju Unije u mandatu predsjednice komisije Ursule von der Leyen. Dona Dijana Prčić. Korona godina stavila je na test institucije, a pokušaj odgovora na zdravstvenu i gospodarsku krizu biće ključna rasprava o proračunu Europske unije koji se tiče i Hrvatske. Ono što je za nas, kao za Hrvatsku, najbitnije je da bude dovoljno sredstava za konkretnu solidarnost prema onima koji su najpogođeniji krizom. To se odnosi i na sektore, prije svega na turizam. Uz financiranje programa Picula pak očekuje odgovore na izazove u 7 područja ključnih za budućnost Unije, među kojima je i Europski zeleni plan. Točno, rekao sam da je korona bila dodatni udarac našoj nagriženoj europskoj solidarnosti, baš kada je u trenutku trebalo više Europe. Ako se odgovori na izazove, Picula se nada buđenju optimizma, no građani su podijeljeni. Prema istraživanju među 27 članica, 45% ljudi osjeća nesigurnost u Uniji, dok 41% gaji nadu u budućnost. Zbog krize je bez prihoda ostalo 28% građana Unije, a u Hrvatskoj njih 35%. Financijsku pomoć od obitelji i prijatelja u Europi je zatražilo 9% građana, 15% u našoj zemlji. U početku, to nije tajna, reakcija europskih institucija na pandemiju je bila spora. Vidjeli smo neke jednostrane poteze država članica i sve to dovelo u pitanje međusobno povjerenje članica, ali građana u Uniju. To je poprilično očito u ostalim mediteranskim državama kao što je Španjolska, Portugal, Italija, u kojima je taj gospodarski pad u drugom tromjesečju bio i još veći. Za nas, za Hrvatsku, je bitno da ta podrška bude što snažnija. Predstavnici europskih građana propitkivaće rad komisije, a već iduće srijede raspravljat će o stanju Unije na plenarnoj sjednici Europskog parlamenta.